ekonomske i fiskalne politike, dakle smjernice za izradu proračuna, u kojima se zapravo najvažnije definiraju limiti rashodne strane proračuna po pojedinim proračunskim korisnicima iz onih takozvanih općih izvora, dakle ono što utječe na rezultat. I mogu već u ovom trenutku reći, imali smo naravno vrlo konstruktivnu i dobru raspravu na razini pojedinih resora i mi svi skupa kao vlada, svi su uložili značajne napore da se svedemo u okvire onoga što je moguće, dakle u limite koji će ispuniti i udovoljiti svim kriterijima, ali opet ću ponoviti, ne samo onima koji se tiču uvođenja eura, dakle nešto što bi kolokvijalno rekli što od nas Brisel ili Frankfurt traže, nego ono što smatramo mi zaista da je najpotrebnije, jer u konačnici mislim da ova vlada je vrlo jasno pokazala kako gleda i kakav je smjer njene fiskalne politike. 4 godine za redom smo značajno smanjivali udio javnog duga u BDP-u. Covid je imao svoj jednokratni, ali značajan, vrlo visoki efekt na porast udjela javnog duga u BDP-u i prema svim našim procjenama, prema trenutnom stanju u proračunu, mi se već ove godine vraćamo na tu silaznu putanju udjela javnog duga u BDP-u. To je biti uključiv, u njemu smo konsultirali sve od struke pa do najšire hrvatske javnosti i htio bi se prvenstveno zahvaliti svim hrvatskim građanima koji su se javili na našu web anketu. Odaziv je bio više nego dobar, oko 50.000 ljudi se javilo na web anketu i ocijenilo motive koje su bili predloženi, te predložilo dodatne za što su imali mogućnost. S kojima izlazimo u ponedjeljak 2. kolovoza, krajnje rješenje, znači grafičko, morati dati i Europskoj komisiji, Europskom vijeću, odnosno članicama eurozone koji će ga morati potvrditi. Kad su zemlje članice ulazile razno jedno i drugo, jeste li radili procjene kako će taj omjer izgledati za Hrvatsku? Pa ono što se pokazuje do sada u svim zemljama koje su uvele euro je da je nakon uvođenja eura standard života porastao. Drugim riječima da su plaće rasle brže nego cijene. Tako da nema nikakvog razloga ne očekivati, ako je u svim članicama do sada bilo tako, da tako ne bude i u Hrvatskoj.